večer, dragi gledatelji, dobrodošli na televiziju Hope Channel Hrvatska. Veliko mi je zadovoljstvo što večeras mogu biti sa vama i što zajednički možemo otvarati riječ Božju. Vi gledate serijal Isusov život. U prošlom predavanju smo govorili o Isusu Kristu koji ima predivnu moć zato što je on Bog. Kaže, čitali smo da ga priroda sluša i da je to bilo jedno predivno iskustvo svih ljudi koji su bili u lađici, a kako smo čitali u Markom evanđelju i ljudi koji su bili oko lađice. To je u drugim lađicama tamo sa Isusom. Nakon liječenja, učenja, Isus je tražio mir. I kaže tekst da je htjeo otići u istočni dio Galeskog jezera. Taj dio Galeskog jezera nije bio tako naseljen kao zapadni. I s druge strane nije bilo puno židovskog naroda. Isusu je trebao mir. I nastavljamo dalje, kada otvorite vaše Biblije, ako imate, otvorite vaše Biblije, čitat ćemo Markovo evanđelje peto poglav. I u ovom događaju koji ćemo sada razmatrati također govore sva tri evanđeliste. Ovaj događaj je jako važan zato što u ovom događaju koje ćemo čitati, primijetit ćemo što Isus može učiniti od osobe koja se nalazi na dnu. Osobe koja više ne može vladati sa sobom, što Isus može učiniti i vjerujem da to iskustvo može ohrabriti i vas i mene da budemo Isusovi sljedbenici. Tekst počinje i kaže da je doplovio na drugu stranu mora i točno kaže gdje. Zašto Isus spominje i kaže, to jest Marko spominje je otišao. Zato što u kasnijem tekstu koje budemo čitali, primijetit ćemo da se spominju svinje. Zašto svinje? Zato što u židovskoj naciji Bog je rekao da je to nečista životinja. Kada čitate ponovljenom zakonu, kada čitate u Levitskom zakonu i druge knjige, vi ćete primijetiti da je to nečista životinja. I onda se postavlja pitanje. Kako među židovima svinje? Zato točno Marko opisuje i kaže smještaj Isus gdje je došao. Došao je u mjesto gdje nisu židovi živjeli. I gledajte što kaže tekst. Tek što iziđe iz lađice, odmah mu u susret dođe čovjek koga je opsjeo nečisti duh. Isus izlazi i odmah mu dolazi čovjek. Kaže tekst ovdje koji je bio opsjednut nečistim duhom. Učenici su malo prije vidjeli veliko čudo kako jednostavno valovi i more sluša Boga i sada dolaze na novi ispit vjere. Sada dolaze na novu kušnju. Pred njima stoji čovjek koji direktno transparentno, jasno, bez bilo kakve lažne maske, otvoreno, kaže tekst. U njemu je bio nečisti duh. Koji je to duh? Nečisti. U otkrivenju 12. poglavlju, 9. redak, opisuje tko je to. To je onaj stari onaj zmaj ili stara zmija, onaj zavodnik, onaj otac laži, onaj koji se pretvara, onaj koji je ubica od početka, a to je Sotona. Dragi moji, na ovom svijetu se vodi borba. Velika borba, borba za svakog od nas a vode je Isus Krist i Sotona Sotona je vodi. Želi da što manje ljudi prihvati Isusa Krista kao svog spasitelja. On je vodi. Želi zapravo kako u Bibliji kaže da idemo širokim putem, da ne idemo onim putem koji je Bog pripravio za nas, a to je uski put, njegov put. Ovaj opsjednuti čovjek jednostavno nije mogao vladati više sobom. I tekst kaže sljedeće. Pažljivo poslušajte. Markovo evanđelje, peto poglavlje, treći redak. On je stanovao u grobovima. Nitko ga više nije mogao ni lancen svezati. Pogledajte oni koji žele slijediti Sotonu. Kaže Božja riječ da je stanovu u grobovima. Možete zamisliti kakav je njegov život bio u grobnici. Možete zamisliti u jednom grobu mu je spavača soba, u jednom dnevni boravak ili kuhinja, kupatilo, šta god. Sotonin cilj je da vas pusti najviše. Od groba dalje ne možete. Njegova vizija je da vas uništi što prije. Samo jedno da ne napravite. A to je da svoje srce ne predate, svoj život da ne predate Bogu. I gledajte što kaže tekst. Ljudi su mu pomagali. Ljudi su mu htjeli pomoći. Htjeli su pomoći ovom čovjeku koji je bio i kaže ovaj tekst. Kaže da su stavljali lanceve i vezali. Oni su mu pomog, pokušali pomoć tako što su mislili ako mu stavimo lanceve, ako mu stavimo verige ili bilo što, on će se smiriti i bit će dobro. Ali rješenje nije u verikama, nije u lancima. Pogledajte, koliko god mi da su verige i lance, da su ovog svijeta ideali ili ovog svijeta pomoći, mogu pomoći čovjeku, ne mogu. I gledajte što kaže tekst. Često su ga stavljali u okove i lancevi. I gledajte sada što kaže, četvrti redak. Kaže, a on bi uvijek, uvijek rastrgao lance i okove izlomio. Što je on to napravio? Kaže tekst. On je uvijek lance i okove strkao Možete zamisliti koja je to sila? Kada čovjek u svojoj snazi može lance i okove trgati i to nekoliko puta i ne mogu ga ništa ga ne može ukrotiti. Da, Sotona ima moć i tu moć je, ta moć je prividna i mnogi ljudi žele upravo tu moć ovdje na zemlji, žele slavu, žele, žele da tako kažem neki autoritet, ali vjerujte mi, Sotona će dati tim ljudima moć, dat im autoritet, dat im što traže, ali jedno znajte, on kad vam da, onda vas pušta kao ovoga opsjednutog Gdje? U krob najniže. I onda četvrti redak završava i kaže jednu istinu koja je ključna. Zapazite. Nitko ga nije mogao ukrotiti. Tekst kaže nitko. Gdje je pomoć? Nitko ga ne može Marko evanđelist ide dalje i kaže sljedeće. Pazite sad ovo. On bi neprekidno noću i danju boravio u grobovima. Ovaj čovjek, koliko god imao moć, i na početku mu je možda moć ta izgledala interesantno, izgledala mu je privlačno, ali naš narod kaže sljedeće, daj mu mali prst. Znate kako ide dalje? Daj mu mali prst, a uzet će ti cijelu ruku. Sotona vam da malo i ti se oduševiš. Ali on traži tvoju dušu. I onda ovaj čovjek danju i noću boravio u grobovima. Možete zamisliti kako je bilo njegovoj majici, kako je bilo njegovoj, njegovom ocu, ako je imao obitelj, kako je bilo. Nema više radosti. On je dobio radost tako što je jedno mjesto moglo biti a to je bio opsjednut bio je jednostavno uništen nema više zajedničkog života nema više blagoslova nema više tih trenutaka izleta rođendana slavlja vjenčanja nema više pomoći kad je neko bolestan sami ste u grobu i to je ono što vam on nudi. Nikad vam to ne govori otvoreno, ali vam vrlo jesno, jasno kaže da ću ti. I kad vam da, onda vam da upravo ovo. Da budete dan i noć sami u grobu. I gledajte kako ide tekst dalje. Ne samo da je boravio u grobovima, nego je vikao i udarao sebe kamenjem. Kaže tekst da je jednostavno bio sam i da je vikao. Vikao, derao se. Nema mira. Ljudi kad viču, viču od straha. Taj sotona koji izgleda da ti nudi blago ovog svijeta, koji ti nudi carstvo ovog svijeta, misliš da je to mir? Ne, nuditi strah, nesigurnost. Žalosno je, ali Božja riječ kaže da je mnogi su oni koji upravo idu tim širokim putem. Kaže da je ne samo što je vikao, nego Božja riječ kaže da je i udarao sam sebe. Možete zamisliti kako je njegovo tijelo. Njegovo tijelo je bilo ozljeđeno. Možda su mu bili krvave, ranjave ruke. On je sam sebe udaro, ozljeđivao. I ja znam da će Sotona na dan suda stati i reći, ja nisam nikoga ubio. On se sam udaro. On se sam ubio. Kada dođete u trgovinu, a idete dragi moji jel tako kao svi mi i kad dođete na kas na blagajnu onda tu uvijek sa strane ima neki veliki ormar koji je zatvoren ali tamo ima neke male ovako kutice interesantne i te kutice različite boje različite veličine na svakoj imaju određena slika određena slika nekog ljudskog organa koji je krvav, koji je crn ili već kako je ga rak pojeo i onda velikim crnim slovima piše ovo što ubija. I koliko ljudi svjesni da ih cigareta ubija, svjesni da ih alkohol ubija i dalje ne besplatno, ne besplatno, nego još plate, još plaćaju da ih to uništi ih koriste i svjesni su da mogu uskoro dobiti rak da mogu uskoro njihov imunitet pasti i da uskoro mogu umrijeti i sotona će reći sljedeće ja ja ih nisam ubio oni su sami ne samo da su uzeli cigaretu nego su i platili sotona želi da ti i ja jednostavno sami dignemo ruku na sebe. To je od onih silnih bogatstava, blagoslova koje on prividno nudi. Koji možda jesu lijepi na oči, ali vjerujte mi, njegov cilj je da budeš u grobu. Nema života, nema ništa. I kao što smo čitali u tekstu, koliko god ljudi mu pomagali, htjeli mu pomoći, Kaže tekst, nitko mu nije mogao ukrotiti, nitko mu nije mogao pomoći. I gledajte sada taj drugi do petog retka koji imate otvorene vaše Biblije. Primijetite, govori se zapravo o tome što se događa sa čovjekom koji staje na široki put, koji otvore, otvoreno stane na stranu Sotone. Nema slobode. Nema mira, nema blagdana, nema pauze, svaki dan viče, dere se, udara. I nikomu ne može pomoći. I sada dolazimo na šesti redak. Šesti redak vam je kao jedna nova stranica. Odjednom pokazuje se da ima nade za svakog. Da ne znam u kakvom si grijehu, da ne znam koliko te Sotona vezao sa, la, sa, sa lancima, da ne znam kakva je to paukova mreža koju je spleo Sotona oko tebe, ima nade, ima nade, Bog ima upravo za vas rješenje. I to je ono što je najljepše, to je ono što me prihva... privlači Isusu Kristu, to je ono što milijune ljudi prihvaću Isusa Krista zato što Krist ima rješenje za tebe. On ima rješenje za tebe, jer to nije jedna predivna vijest. On ima upravo za rješenje za tebe, On zna koji su to okovi, on zna tvoje probleme, on zna što tebe tišti. Ono što je najljepše, što je najvažnije, a to čitamo u sljedećem, u šestom redku. Slušajmo dobro. Kada izdaleka opazi Isusa, kada je daleko vidio Isusa, gledajte što se događa, dotrča mu i padne ničice. Kad je vidio Isusa, on je dotrčao njemu i pao mu je i poklonio mu se. On je Bog dragi moji, da ne znam u kakvom teškom problemu ste u grobu ovoga svijeta. U Isusu Kristu je spas. I dok vam ljudi možda pomažu sa različitim stvarima, dođite, dođite kod njega i padnite ničice, padnite na svoja koljena i otvorite vaše srce Bogu i recite to što vas muči. Otvorite vaše srce. Nema drugog spasenja, nema drugog puta. U Bibliji kaže jasno: Ja sam put, istina i život. Nema drugog puta osim puta Isusa Krista. I ovaj čovjek kad je došao kod Isusa, Isus ga pita kako ti je ime? Znate što kako je moje ime bilo? Točno tako. Legija. Legija je termin vojnički koji otpisuje jednu grupu legionara ili vojnika. Pretpostavka stoji da jedna legija ima šest tisuća vojnika. Onda možete misliti što je bilo sa ovim čovjekom. Koliko duboko je nisko on pao, koliko su ga sile zla okupirale. Bio je kao jedna košnica, puna, puna pčela, ne pčela, nego upravo onih koji žele samo zlo čovjeku. I sada gledajte. Sada kada je čovjek došao kod Isusa i kleknuo je pred njime događa se nešto najljepše osmi redak Isus im bjaše rekao ovim demonima samo jedno izići samo jedna riječ izići kod Isusa nema pregovaranja nema aha koji sad potez aha jel ovo ili ovo? isus ima moć isus ima vlast isus ima autoritet da upravo kaže samo jednu riječ i pa, slušajte me samo jedna riječ izađi ako ste bili djeca a bili ste koliko puta su vam roditelji trebali nešto reći i da bi ih poslušali da li je roditelj rekao jednom napravi to a ti ili dijete uopće ga ne sluša. I onda roditelj uh, poseže za sljedećim autoritetom. Brojim do tri. I sad misli, sad će dijete poslušati. I onda ide, jedan, dijete ne reagira. Dva, dijete ne reagira. I onda ono, t, vidi da ne reagira, pa t, r i da bi vas poslušao. Bog ne broji do tri. Ne razlačio ovo i. i, i, i. On vrlo jednostavno kaže. Šest tisuća demona. Izači. To može samo Bog. On je jedini spasitelj koji može to učiniti. Dragi moji, ono što je najvažnije u tvom i mom životu, da znamo da imamo Isusa Krista koji ima moć. On ima moć da u jednoj riječi utiša more i vjetrove. On ima moć da u jednoj riječi demoni izađu. Ono što je najvažnije, jedna i drugi događaj nam pokazuju da se oslonimo na Isusa Krista. I dok misliš da u svijetu imaš sve, vjeruj mi, psalmista kaže da na ovoj zemlji neki žive 50, 60, 70, a u nekih i 80 godina. Svijet prolazi brzo, ide svome kraju, točno kako Biblija govori jedino i najvažnije ono zašto je isus došao na ovaj svijet a on je došao da nam da život život vječni u ivanom evanđelju u, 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 tko ima sina tko ima sina ima život vječni imati sina je puno vrijednije od svih Ferrarija, od svih bankovnih računa, od svih doktorata phd od, od bilo čega, od tvog ega. Najvrijednije imati Isusa. Onaj koji ima Isusa ima život vječni. Zato vas pozivam večeras. Prihvatite Isusa, ako niste. Jer On je tvoj Bog. On je tvoj spasitelj. Ne dozvoli da ti Sotona skrene put, tvoj pogled, ni lijevo ni desno. Slijedi ga, slijedi Isusa Krista, slijedi taj uski put, uski život. U starom zavjetu kaže jedan tekst ovako. Neki se čovjeku put čini pravo. Znate kako ide kraj? Neki se čovjeku put čini prav, ali na kraju, na kraju vodi u propast. Izaberite Isusa, poklonite mu se, jer On je vaš Bog. Ko hodi njegovim putem, ima život vječni. Zašto? Jer ima Isusa Krista. Nek vas Gospod blagoslovi u vašem svakodnevnom hodu s Bogom idite s njime jer on donosi promjenu u tvom i mom životu jer je on tvoj i moj bog amen